prethodnoj epizodi doznali smo pobjednicu žumberačke utrke. Naporne strmine, makadam i samo jedna kriva odluka doveli su do prve nezgode na terenu. Malo sam pala, da, malo. Nakon zavoja očito nije bila dobra kombinacija, velika brzina, to jest maksimalna brzina i krivi nagib očito. Anin pad Goran je osigurao prednost, a njezinoj pobjedi pridonijeli su i teži prečaci. Hoće li poraz Anu motivirati da igra prljavije? Malo sam tužna, ali vjerujem da to na idućoj trki mogu nadoknaditi. Nakon Žumberka pred djevojkama je posve drugačiji, ali jednako ekstreman teren, Kopački rit. Močvara i njezini stanovnici izazov su i za najotpornije. Ani i Gorani predstoji vožnja kroz mulj, blato i teško prohodne šumske putove. Ruta druge utrke počinje na ulasku u Kopački rit, kruži oko jezera Sakadaš, te završava na istome mjestu. Od svih mjesta na kojim vozimo zapravo mi je ovo najdraže, zato jer općenito volim voziti po mulju i blatu i takav teren mi se sviđa, tako da mislim da će sutra biti odlično. Mislim da ću pobijediti, neće biti laka borba jer mulj nije moj teren, ali tu neću baš moći kratiti kao što sam navikla, ali daću sve od sebe. Svojoj protivnici bi preporučila da samo nastavi zapravo tako kao što je. Volim riskirat, volim kratit, igram prljavo i mislim da je to dobitna kombinacija. Kad smo išli na utrku ovdje na Kopački rit, znali smo da je dosta važno tko prvi dođe do jednog čamca. Taj čamac je u biti nalazio se na jezeru, otprilike na sredini puta. Tko je došao na njega prvi, taj je naravno bio u većoj prednosti, a to sam ovim slučajem sad bila ja i to mi je zapravo puno pomoglo u nastavku trke. Je li Ana previše smjelo najavila pobjedu? Hoće li Gorana pobijediti i na Aninom terenu? Saznajte kako je prošao močvarni izazov.